So, cuidado. Done. Jet. Nije Ne, jet pet. vodi. Koji je dan? Dan. Čekaj, subota, nedjelja, ponedjeljak, utorak, srijeda. Danas je srijeda. Peti dan. Peti dan, 300, je li tako? Yes. A na koju smo stranu bili jučer? No. Znam da me je peklo, ali više ne znam gdje je. Znači, idemo na desno. Sva sreća pa imam ožiljke od operacije pa znam gdje trebam pikat. To ti je sreća. Da, U nesreći. to je sreća u nesreći. 300? Nemoj mi tak puno tiskat van. Pa gle koliko curi van. Ne skiraj se. Pa to me možda i peklo prošli put, jučer. Pozbiljno! E, ako me sad bude peklo, ti ćeš biti kriv. Nije peklo. Malo. Sto još imamo. Znači, sutra moramo kombinirati. Biće pametnije načet novo sutra. I sutra se opet pikamo s dvije. Ili načet novo, ako imaš dosta za do kraja ciklusa. Do kraja ciklusa. Tek Pa. smo počeli. Koliko još imaš dana pikanja? Pa i 14 dana pikanja. Da. U Zagrebu dobivam stalno injekcije. Zaboravio si to. Bome jesam. Da. Znači, još nismo ni na pola. Yes. See you. Tomorrow. Bye.